16:39 minuta, poštovani gledaoci, dalje pratite popodnevno druženje, a družimo se zajedno do 17:20 minuta. Kao neka pred Božić, 2018. je zaista opće poznati festival. Ove godine održava se 5. decembra u dvorani Dom mladih u Sarajevu sa početkom u 20 sati, a detaljne informacije donosi nam moja sljedeća gošća, to je izvršna direktorica festivala Ivana Krstanović. Ivana, dobar vam dan, odnosno dobro veče i dobrodošlica u studio televizije Alfa. Dobar dan, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, kao što ste već rekli, 19. festival božićnih pjesama, narodnih igara i običaja održat će se u srijedu 5. prosinca, odnosno decembra u 20 sati u Domu mladih Skenderija Sarajevo. Ovaj festival zajednički realiziraju Udruga Fakulta za prosperitet mladeži i Udruga Libertas Sarajeva. Festival je 2000. godine osmislio i utemeljio doktor znanosti Mario Pejić. Je ovo već 19. izdanje. Ja s ponosom mogu reći da je ovaj festival na neki način postao tradicionalan u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Da, nekako je mjesec decembar uvijek poznat po ovom festivalu kao nekad pred Božić. Ili sve spremno, evo? Pa evo, poprilično. Moram reći da je ovaj festival od izuzetnog značaja ne samo za Sarajevo, nego i za cijelu Bosnu i Hercegovinu, jer on prije svega doprinosi promociji i afirmaciji bosansko-hercegovačke kulture i hrvatskog kulturnog identiteta u Bosni i Hercegovini, a posvećen je najljepšem i najradosnijem katoličkom blagdanu Božiću. Da, evo, kakav je program pripremljen za 5. decembar u 20 sati? Evo, šta to sve možemo očekivati? Šta je sve tu pripremljeno? Kao i prethodnih 18 godina, i ove godine će na manifestaciji nastupiti brojna folklorna društva koja će predstaviti božićnu tradiciju i običaje na ovim prostorima, te će nas na neki način posjetiti koliko je važno čuvanje i njegovanje božićnih običaja, božićne tradicije, jer to predstavlja zaista veliko bogatstvo za našu zemlju. Potom brojne klape, ansambli, folklorne i tamburaške skupine, te brojni poznati izvođači zabavne i ozbiljne glazbe koji će nastupiti u drugom revijalnom dijelu programa iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije, odnosno Vojvodine. Evo, i ove godine smo za posjetitelje pripremili uistinu raznolik i bogat program. Ove godine sudjeluju Željko Bebek, Goran Karan, Matko Jelavić, Krunoslav Kićo Slabinac, Rajko Dujmić, Zorica Konđa, Ivo Amulić, Izabela Martinović i grupa Stijene, Paula Jusić, Marina Tomašević, Antonella Malis, Udruga građana općine Primošten Krč, Puhački orkestar Primošten, potom Klapa Divna iz Trpnja, baletna skupina Belarte iz Sarajeva, turistička zajednica Primošten, turistička zajednica grada Županja, Vareški tamburaši, Klapa Dišpet iz Kiseljaka, Mladen Jeličić Troko, Pero Križanović, Nikolina Pelajić i mnogi tako dalje. Dosta tu poznatih imena, moramo priznati, svake godine sa nekim novim inovacijama. Imamo li ove godine neke nove stvari, neke nove inovacije? Pa evo, ove godine, kao i svake godine do sada, imamo nova imena glazbene scene. Vi naši tradicionalni izvođači izvode uvijek neke druge pjesme, a naravno predstavit će nam se i ova folklorna društva koja svake godine izvode, da kažem, drugačije običaje. Da, evo, dugih 18 godina ovog festivala, kako ste sam kazali, čista tradicija u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Je li teško organizovati jedan ovakav festival? Koliko obično te pripreme traju za festival? Pa pripreme za festival počnu negdje u 6., 7. mjesecu, pa festival završi krajem januara, odnosno siječnja. I sve prođe onako u najbolje mogućem redu. Pa eto, trudimo se odraditi to profesionalno. Da, koliko, evo, kakav je odaziv zapravo bio u prethodnih godina? Odličan. Svake godine bude puna dvorana. Prije smo bili u Bosanskom kulturnom centru. Prošle godine smo htjeli malo promijeniti. Sada je u Domu mladih. Da.
Kažete, evo, malo čas ste pomenuli da je važno za očuvanje tradicije i običaja. Koliko danas čuvamo, evo, do ti običaja i tradicije? Pa, kako koji dio u Bosni i Hercegovini, ne znam sad točno. Ali evo, moram istaknuti da je ovaj festival prihvatljiv ne samo katolicima, nego i svim građanima Bosne i Hercegovine, te da je program prilagođen glazbenim ukusima i afinitetima svih generacija, te prožet božićnim motivima i običajima kao dijelovima sveukupne kulture i tradicije bosansko-hercegovačkih katolika. Da, koliko je ovo bitno da se mladi zapravo bavi samom kulturom, samom umjetnošću, a evo da ne provode dane za kompjuterom ili na ulici, da igraju folklor ili slično tome? Evo, ove godine imamo brojne folklorne skupine. Dolaze nam iz Primoštena. Ja bih htjela zahvaliti generalnim pokroviteljima općine Primošten i turističkoj zajednici Primošten. Ove godine će i načelnik općine Primošten, gospodin Stipe Petrina, i direktor turističke zajednice Primošten, gospodin Ivan Matošin, prisustvovati ovom festivalu. Ove godine smo se povezali i sa bosansko-hercegovačkim iseljeništvom i brojnim medijskim kućama iz inozemstva, te institucijama iz Hrvatske, Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske, turistička zajednica grada Županja, s kojima evo već 10-11 godina uspješno surađujemo i tako dalje. Da, idemo li mi evo mi negdje, Bosna i Hercegovina, na festivale negdje, evo recimo u regiju ili u Europu? Jesmo li pozvani mi negdje na neke festivale? Kao što recimo nama dolaze? Pa imamo, ja znam, za dječje festivale. Mi smo sudjelovali u Kikindi, u Požegi, Užice, u Zagrebu, Čarobna frula. Sada će biti, mislim da je 3.12. Međutim, mi nećemo moći ići zbog festivala kao nekad pred Božić. Kako vi iskustva nosite? Pa odlično. Ti dječji međunarodni festivali u istini su jedna fascinacija. Koliko je važno upravo to za sklapanje samih prijateljstava? Pa bitno je jer upoznaju se novi ljudi, nove osobe. Upoznavanje tuđih kultura. Naravno, ta raznolikost. Da. Ivana, ja vam želim evo puno sreće u vašem daljem radu. Nadam se evo da će 5. decembra zaista dvorana Dom mladih u Sarajevu biti puna. Hvala vam lijepa. Evo, ja bih još rekla da u okviru ovog festivala realiziramo i nekoliko medijskih kampanja. Mm-hmm. Prva među tim kampanjama je ekološko-medijska kampanja Pjevaju šume s ciljem sprječavanja blagdanske masovne sječe i uništavanja borova, jele i smrče. Na ovaj način želimo s ekološkog gledišta sugerirati slavljenicima koji kite božićno drvce da nabave imitaciju tog društva. Mi imamo jednu poruku za tu kampanju. Dok šume dišu i ljudi će disati. Također imamo i promotivnu medijsku kampanju za mlade pod nazivom Mi smo nova generacija dobrovoljnih darivatelja krvi. Da na neki način potaknemo kroz ovu medijsku kampanju sve građane, pogotovo mlade, na redovno davanje krvi. Evo, naš letak, dođi i ti na dobrovoljno darivanje krvi i spasi nečiji život. Evo, ja bih pozvala sve građane da daruju krv, da darivati krv možete svakim radnim danom od 8 do 19.30 u Zavodu za transfuzijsku medicinu Federacije BiH, kao i subotom od 8 do 15 sati. Evo, nadam se i tu da će odaziv zaista biti veliki. Ivana, hvala vam na izdvojenom vremenu za program Televizije Alfa i na svim potrebnim informacijama. Hvala lijepo. Evo, još moram napomenuti da ulaznice za festival kao nekad pred Božić mogu se kupiti na biletarnici Doma mladih Plato Skenderija. Cijena ulaznice je 12 konvertibilnih maraka. I pozivam sve gledatelje da dođu na festival. Hvala još jednom. Hvala vam.